poznavali moji prastričevi, radničko dijete, komunist, partizan. To prezime je doduše, koliko ja znam, iz Kaštel Sunčevca, ali on je Sinja. Povikom naprijed drugovi. Vjerojatno je mislio za mnom, jer je bio prvi ubijen. Spasilo se stotinjak ljudi, ostali su pobijeni. Čudan trenutak, jer to je kraj travnja, Auschwitz je slobodan već 3 mjeseca. Zašto ovi ljudi ovdje nisu bili pušteni? Zašto su ih držali? To je potpuno nejasno. Kao što je nejasno i zašto Ante Bakotić nije postao narodni heroj u Jugoslaviji, jer on je jedan potpuno simboličan, nekontroverzan, hrabar, mladi čovjek. Narodni heroji su postojali svakakvi ljudi, pa i oni koji su bili u četnicima 1941. godine i kasnije se iskupili. Isto tako nije jasno ili je jasno zašto Josip Broz ovdje nikada nije došao, a zaista nije došao nikada, jer ovo je bilo mjesto kontroverzi cijelo vrijeme. Jedna strana, nažalost, je pretjerivala i to radi i dalje, govoreći da ovdje je ubijeno 700 tisuća ljudi, što je potpuno nemoguće i što radi štetu, prije svega istine, onda i srpskom narodu. Ali to je, nažalost, bila službena, kako da kažem, historiografija u vrijeme Jugoslavije. Ja sam ovdje dolazio kao gimnazijalac i govorili su nam da je ovdje ubijeno 700 tisuća ljudi. Već tad sam bio dovoljno zreo ili star da shvatim da to baš nije moglo biti tako. Iz Jasenovca, koji je dosta Hrvata gledalo, koji je rađen po ukradenom scenariju Lordana Zafranovića, jeftino i neuvjerljivo. Pak, taj pristup ukazuje upravo suprotno od onoga što su autori htjeli reći. Htjeli su reći da ovdje ubijeno 700 tisuća ljudi, ali način na koji su prikazali funkcioniranje logora, dakle beogradska režija, na mene vodi zapisak da ovdje ubijeno par tisuća ljudi. I da je to sve bio nečiji divljački hir. Nikako na zelenu granu sa ovim mjestom. Da bismo sada, evo opet, godinu dana nakon onog zajedničkog obilježavanja, sad obilježavali odvojeno, ja nisam donio vijenac, nego sam donio ružu i kamenčić. Kamenčić kao židovski običaj, a ružu kao nekakav ljudski čin, jer na ovakvim događajima, s obzirom da nemamo uređen protokol i nećemo ga tako skoro očito niti imati, ti vijenci koje može položiti svatko u kojoj god količini hoće, vrlo brzo postanu komunalni problem, a ne čin pijeteta prema žrtvama koje su stvarne.